Sa našim Bakirom sam razgovarala o generacijama od kojih smo naslijedili planetu koju imamo, a danas se širom svijeta obilježava dan starijih osoba. Ovog jutra naša Amina Zornić je u lijepom društvu upravo sa udruženjem generacija. Vidimo, Amina, da ste se već razgibali, razbudili, da vježbate. Kakva je situacija u parku kod Atme Dana? Tako je, draga Minja, lijep pozdrav tebi i svim gledaocima sunčanog jutra. Iako onako fizički u Sarajevu jutros nije sunčano, definitivno je lijepo, pozitivno i sunčana jedna prava atmosfera u Atme i Danu, ovdje negdje u blizini našeg kanala, gdje osobe treće životne dobi, naše starije, o kojima trebamo i kojima naravno brinemo, kojima ćemo uvijek brinuti, obilježavaju 1. oktobar, koje su Ujedinjene nacije 1990. godine, dakle prije nešto više od 30 godina, utvrdile kao dan kada obilježavamo Međunarodni dan starijih osoba. Upravo je ova populacija jutros bila jako aktivna i radna ovdje u parku Atme i Dan, gdje su časovi aerobika, vježbe, muzika, pa ima tu i onako jednih lijepih razgovora i priča ovdje iza mojih leđa. O čemu se tačno radi? Kako će biti danas obilježeno ovaj Međunarodni dan starih osoba? U narednim minutama reći će nam zajedno, dakle, meni gledalcima, moja gošća ovdje na linku, Emina Mašić, PR udruženja Generacija, koje radi sve na unapređenju životne sredine za osobe životne dobi. Dobro vam jutro, Emina. Hvala vam što govorite za sunčano jutro. Dobro jutro, hvala vama i na pozivu i što ste došli da zajedno evo obilježimo ovaj, pa možemo reći, poseban dan za osobe treće životne dobi. Iako se u našoj državi on jako malo obilježava i malo se posvećuje generalno pažnje osobe treće životne dobi, mi kroz rad, kroz odnosno Centar za promociju i unapređenje zdravlja Generacija, svakodnevno uljepšavamo život osoba treće životne dobi. Ali ono poseban akcenat koji stavljamo jeste to zdravlje. Svima nam je bitno, tako i njima, da čuvaju svoje psihofizičko zdravlje i upravo evo terapijskim vježbama i raznim drugim zdravstvenim, ali i edukativnim, kreativnim programima članovi Centra Generacija uživaju. Ono što ćemo danas obilježiti ovdje u parku Atme i Dan jeste taj prigodan program koji će biti u potpunosti posvećen osobama treće životne dobi. Dakle, imat ćete priliku da vidite njihovu kreativnost, njihovu fizičku sposobnost, njihovu stvar snagu i upornost. Dakle, oni iako imaju više godina, da kažemo, iako su nekako spriječeni zbog bolesti svega, vjerujte da su jako aktivni, jako su koristan dio ovoga društva. I zaista bi apelovala na sve građane mlađe generacije da se osvijeste i da zaista ukažu poštovanje prema osobama treće životne dobi, jer zaslužuju. Oni su mnogo dali ovome gradu, kao i svi penzioneri u državi, tako da zaslužuju zaista naše poštovanje i pažnje. Gospođa Emina, je li uvijek ovako dobra atmosfera i ovako disciplinovano na vašim druženjima? Uvijek je tako, zaista uz naš stručni tim fizioterapeuta koji vode programske aktivnosti, red, rad i disciplina se poštuju, osobe treće životne dobi su to naučili i tako da se radi. Ono što će danas ovdje biti jesu, posebno što naglašavamo, jesu te terapijske vježbe koji će na prostoru cijelog parka Atme i Dan, dakle i sa desne i sa lijeve strane, biti postavljen zdravstveni poligon i terapijsko vježbanje uz muziku. To će danas nešto posebno biti što želimo da istaknemo da je fizička aktivnost jako bitna u ovoj životnoj dobi. Također, tu ćemo imati naše sagovornike iz sektora zdravlja i psihologije koji će dati nekako značaj na svemu tome, a nakon toga nagradit ćemo 50 naših korisnika u različitim kategorijama sa poklonima koji su obezbijedili naše domaće kompanije. Tu će biti veliki broj sponzora koji će raditi različita medicinska i zdravstvena mjerenja, screening metode, dijeliti poklone i naravno svoje zdravstvene preparate. Ono što će još biti interesantno jeste i ta likovna kolonija osoba treće životne dobe. Oni će danas slikati, bit će tu izložba nekih radova i fotografija i naravno sve to će nekako uljepšati i hor osoba treće životne dobi Osmijeh, ali i naše sevdalije Hasiba Agić i Jarf Alibegović. Tako da evo poziv svim osobama treće životne dobi da nam se pridruže danas od 10 do 14 sati i vremena i poklona ima dovoljno. Zamolili bi samo zbog epidemiološke situacije da se ne stvara gruža na štandovima. Dakle, dovoljno prostora i vremena imamo da svakoga zadovoljimo. Dakle,
Gospođe, mi ne možemo pozvati gledaoce Sunčanog jutra, svi one koji nas sada gledaju, koji su osobe treće životne dobi, vjerujem da ih ima i znam da ih ima dosta, da dođu dakle ovdje od 10 do 14 sati i pridruže se svim vašim radionicama. Baš jedan pravi, onako pozitivan dobar dan. Vjerujem da će nas i vrijeme poslušati. Danas se najavljava naš meteorolog upravo rekao neće biti kiše. Odlično, to nas baš radi i poseban poziv vašim gledaocima, osobama treće životne dobi, evo da dođu da nam se pridruže, jer ovo kanal je neko ko zaista brine o svim građanima, a posebno pažnju posvećuje osobama treće životne dobi i zaista vam hvala na tome. Hvala vama, mi ćemo sada da idemo malo na ove terapijske vježbe, da vidimo o čemu se zapravo radi, koliko je to teško, koliko ovi članovi udruženja Generacija, kao što smo malo čas rekli, uživaju zapravo u onome što rade. Sa nama je ovoga jutra gospođa Fatima, dobro vam jutro. Dobro jutro. Hoćete vi nastaviti, hoćete pokušati raditi vježbe i razgovarati sa mnom? Može. Kakve su ove terapijske vježbe za vas? Super su. Super su, mi starije doba moramo vježbati, to je za nas jako dobro, mislim. Trebamo se što više kretati, što više vježbati, družiti se, tako da nam je to stvarno super. Ja vidim da to vama dobro ide. Kada ste se učlanili u udruženje? Od prvog dana sam tu, od prvog dana. Evo da približimo malo našim gledalcima koji možda žele na neki način da budu dio vašeg društva. Kako to mogu raditi? Koje su vaše aktivnosti? Mogu da dođu u centru, u Generaciju, da se prijave. To je blizu, u centru je grada tu, kod Drvenije. Super je. Nek se prijave, bit će i mnogo ljepše i bit će mnogo veselije, zdravije. To je jako dobro, mislim, stvarno. Veselite li se današnjem druženju od 10? Veselim se uvijek, kad god idemo i ne izlete, lijepo nam je, gdje god smo tu nam je lijepo. Čula sam i da ima sevdalinki, da se pjeva. Pjevamo i, ma družimo se, to je super je. Ne znam šta bi vam rekla, ne može biti ljepše. I preporučila bi ma svi u starijim dobu da ne sjede kod kuće, nego da dođu, da se prijave, da se druže, da je to za zdravlje, jako dobro. Kako je biti gospođa Fatima penzionir, osoba treće životne dobi u Bosni i Hercegovini? Pa, kako kome? Kako vi ste kome? Odabrali neki ljepši put? Meni je ljepši put, ja sam inače bila u životu sportista, bila sam prvakinja Bosne i Hercegovine, od 17 godina sam bila prvakinja Bosne i Hercegovine, bila sam onaj sportista godine. Kojim disciplinom ste se bavili? 800 metara trčanje, atletika. Zato ste vi ovako fiti danas. A zato, to je to onaj. Mislim, to ne znaju koliko to znači u starosti. Taj sport i to druženje i to bavljenje sportom. I nema veze čim, samo nek se u pokretu, nek se ide, nek se druži, da je veselo, da je lijepo. Nema ništa od sjedenja kod kuće. Vjerujte, kad kažu sjedi, ne mogu ja zbog nogu, ne mogu ovo. Ma može se sve kad se hoće. I to tako bude i poslije se to pokaže. Osjećate li da ste na neki način unaprijedili zdravlje i kroz druženje i kroz ovakve vježbe? Ja da vam kažem, ja sam baveći se tim sportom, sa 17 godina ja sam bila prvakinja Bosne i Hercegovine, sa 17 godina i to je meni toliko, vjerujte, ja nemam nikakvih tegoba. Bolovi u koljenima, leđima? Malo bolovi, ništa, ja sam 800 metara trčala 4 godine, mislim. Možete vi i sad jedno, 400. Mogu sigurno, mogu, ali eto. Držim se, ne dam se, zato sam se i učlanila i družim se i vježbam, radim i tako. Hvala vam puno što ste bili s nama i što ste govorili za naše gledaoce. Hvala vam što ste nas posjetili, da. Hvala. I puno sreće evo danas u organizaciji ovog dana, Međunarodnog dana starih osoba i naravno u danima koji slijede. Svakako ćemo biti ovdje da vas ispratimo i da gledamo sve što radite. Uvijek vi nas pratite lijepo. Hvala vam puno. Prijepo, a sada da vidimo šta nam kaže ovaj muški dio ekipe. S nama je gospodin Milan, ukoliko se ne varam, je li tako? Dobro jutro. Da, upravo ste. Dobro jutro svim gledalcima N1. Sunčanog jutra. Sunčano. Nije nam ovdje sunčano, ali čini se, kao što sam rekla našim gledalcima, dobra atmosfera. Atmosfera je odlična, vježbamo i tako. Recite mi, kada ste se uključili evo, u udruženje Generacija, koliko vam ono znači? Udruženje Generacija sam već 3,5 godine. Ovo mi mnogo znači zato što ove vježbe pomažu zdravlju tako što regulišu disanje, usklađuju sa pokretom, a to je veoma bitno, pošto je to bitna fizička aktivnost da imamo regulisano disanje i pokrete. Tako da preporučio bi
pošto ovdje ima jako malo muškog svijeta i muškom svijetu koji su u treće životne dobi, da dođu na fizičke aktivnosti, da se ovdje rekreiraju, jer sigurno pomaže našem zdravstvenom sistemu, našem zdravlju, našoj kičmi. To je to. Kako vi na vašem zdravlju vidite koliko vam pomažu ove terapijske vježbe prije svega? Pa pomaže, naravno, pošto sam imao problem, imam još uvijek, samo u maloj mjeri sa leđima, ovo znatno pomaže. Znači, komplet vratni dio kičme, lumbalni dio kičme, ove vježbe jako dobro pomažu, jer se ovdje vodi računa da pokreti budu usklađeni sa svakim dijelom tijela, znači od glave do pete. Osim, znači, i rade se i vježbe koordinacije, što je isto jako dobro. Dakle, jedan sklad, psihologija i... Da, postoji jedan sklad između psihologije, znači gdje imamo regulaciju pokreta i sklad između disanja i pokreta tijela, što je jako dobro za naše zdravlje. Vama se pokazalo to učinkovito. Kako da pozovemo, evo, sve one koji nas gledaju, koji gledaju Sunčano jutro ovog jutra, osobe treće životne dobi, kako da vam se pridruže, kako da se pokrenu? Osobe treće životne dobi bi trebale da se uključe ili u naše udruženje generacija ili slični našim udruženjima kao što su centri za zdravo starenje, gdje isto tako ima fizičke aktivnosti, a osim fizičke aktivnosti ima i određena druženja koja su bitna za socijalno zdravlje, organizuju se i određeni izleti gdje se svi družimo i gdje isto tako radimo u prirodi vježbe, ove terapijske vježbe. Tako, to je moj poziv svim osobama treće životne dobi, a našto muškarcima, da se i oni priključe, da se ne libe, da dođu ovdje, jer i njima će to sigurno biti od koristi. A i vama bi dobro došlo muško društvo. Da, i meni bi došlo dobro muško društvo. Hvala vam lijepo, gospodine Milane, možete nastaviti vaše terapijske vježbe. Evo, dakle, čuli ste našeg gospodina Milana kojeg smo upravo čuli, gospođo Fetime, spojite definitivno ugodno i lijepo sa korisnim, šetajte, uživajte, radite terapijske vježbe. I evo, za sve one koji možda nisu nas čuli na početku našeg javljanja ovdje sa Atme i Dana, dođite danas ovdje od 10 do 12, odnosno do 14, pardon, sati, budite na Atme i Danu, terapijske vježbe, aerobik, muzika, čućemo, zapjevat će se i koja sevdalinka, tako da je jedna prava, lijepa atmosfera. Sve to naravno za 1. oktobar koji je jutro svanuo, onako lijep, prohladan, ali neće biti kiše. Što je najvažnije, moći ćemo se ovdje svi lijepo družiti da obilježimo Međunarodni dan starijih osoba. Jer, evo, kako što kažu mnogi, proces starenja je definitivno ono što ćemo svi u životu proći, dočekati, i briga za starije je ono što je nekako zadatak svih generacija, kako onih mlađih, tako i onih starih. Ostaćemo, evo, samo još koji minut, zamolit ću evo mog kolegu Mirza snimatelja da ostanemo još koji minut kadrom na ovim terapijskim vježbama, da vidimo kako je to zapravo danas počelo obilježavanje Međunarodnog dana starijih osoba ovdje na Atme i Danu. Lijep pozdrav, Minja, tebi i lijep pozdrav našim gledaocima. Uživajte.